Dan je Hrvatskog sabora. Nekada se ovaj dan obilježavao kao dan državnosti, a prema aktualnim najavama tako će ponovno biti od sljedeće godine. Obilježen dan branitelja Vukovarsko-srijemske županije otemeljen je odlukom Županijske skupštine i odlučeno je da to bude baš ovoga datuma 30. svibnja. Ministarstvo gospodarstva, poduzetništva i obrta dodijelilo 1.800.000 kuna za razvoj Vukovarske gospodarske zone. Poštovani gledatelji Dnevnika, dobra vam večer. Predsjednik Hrvatskog sabora Gordan Jandroković u povodu 30. svibnja, dana Hrvatskog sabora, položio je vijence na Mirogoju kod spomenika Glasa Hrvatske žrtve Zida Boli, kod središnjeg križa u aleji poginulih hrvatskih branitelja na grobnici prvog hrvatskog predsjednika Franje Tuđmana, te kod zajedničke grobnice za neidentificirane žrtve Domovinskog rata na krematoriju. Hrvatski sabor svoj dan obilježio je i svečanim primanjem prisjećajući se 30. svibnja 1990. godine, kada je konstituiran prvi demokratski izabrani višestranački sabor i okončena gotovo polustoljetna komunistička vlast u Hrvatskoj. O ovoj temi i u pregledu izdvojenih vijesti dana. Na današnji dan konstituiran je prvi demokratski višestranački sabor. Nekada se ovaj dan obilježavao kao dan državnosti, a prema aktualnim najavama tako će ponovno biti od sljedeće godine. Branko Bačić, predsjednik kluba zastupnika HDZ-a, izjavio je da će se od iduće godine na današnji dan obilježavati dan državnosti. Nakon 18 godina kada je sabor promijenio ovaj dan, došlo je vrijeme da se vrati taj dan kao onaj kada ćemo obilježavati danom kada je nastala moderna hrvatska država, naglasio je Bačić. Na početku sjednice vlade premijer Andrej Plenković osvrnuo se na aktualne događaje. Prvenstveno premijer se osvrnuo na procjenu rasta BDP-a od 3,9% u prvom tromjesečju 2019. godine. To nas svrstava među one zemlje Europske unije s najvećim rastom. To je ohrabrujuće. Rast se bazira na povećanom izvozu, povećanju investicija javnih ulaganja, provedbi velikih infrastrukturnih projekata. Ovo je jako dobar signal za hrvatsko gospodarstvo, pridonijeće i ukupnoj stopi rasta u 2019. rekao je predsjednik vlade. Ministar financija Zdravko Marić u oči sjednice vlade izrazio je uvjerenje da će BDP i dalje rasti, no dodaje da vlada za sada neće raditi korekciju procjene za cijelu 2019. Podsjetimo, ona iznosi 2,6%. Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa sutra na dnevnom redu ima odluku o sukobu interesa Andreja Plenkovića, odnosno je li prekršio načela javnog djelovanja u aferi Hotmail. Radi se o prijavi iz rujna 2018. godine. Vlada je sa sjednice u saborsku proceduru uputila nekoliko konačnih prijedloga zakona, među njima i izmjene zakona o parničnom postupku, kojima je cilj ubrzanje toga postupka. Ključnom promjenom ministar pravosuđa Dražen Bošnjaković istaknuo je uvođenje oglednog spora koji će, rekao je, omogućiti da u cijelom nizu predmeta koji se temelje na sličnoj pravnoj osnovi mišljenje Vrhovnog suda postaje obvezno u svim tim predmetima. Nova je i koncepcija revizije po dopuštenju, odnosno ona će se moći podnijeti samo ako Vrhovni sud to prethodno dopusti ili kada je to propisano zakonom. Polaganjem vijenaca pod spomen obilježja na memorijalnom groblju žrtava Domovinskog rata u Vukovaru, zatim prijamom u Palači Srijem, obilježen je Dan hrvatskih branitelja Vukovarsko-srijemske županije. Na prijedlog Savjeta za branitelje Vukovarsko-srijemske županije, Dan hrvatskih branitelja Vukovarsko-srijemske županije utemeljen je odlukom Županijske skupštine. Upućena je poruka zajedništva uz napomenu da se nikada ne smije zaboraviti koliko su hrvatski branitelji dali za hrvatsku državu, te da su i danas potrebni zajednici u kojoj žive. U kalendaru je mnogo datuma koji su važni u stvaranju Hrvatske države na ovim prostorima, no ipak iz više razloga odlučeno je da to bude 30. svibnja. Kada smo pitali zbog čega baš taj datum, rekli smo ovako, mi smo taj dan, oni su počeli rušiti Hrvatsku državu, svi oni koji su bili protivnici stvaranja samostalne Hrvatske države, od toga dana svi koji su bili nacionalno svjesni su stali u obranu Hrvatske države i to je najugodniji dan da bude i Dan hrvatskih branitelja u našoj županiji. Koje, kako se čulo od županija po broju branitelja koji su ostvarili taj status, najbrojnija.
A preko 30.000 ih je imalo status branitelja. Danas je, nažalost, negdje više od 6.000 umrlo od Domovinskog rata i da je to populacija koja zaslužuje i poseban status. I da su hrvatski branitelji, kako je ustvrdio Beljo, potrebni zajednici u kojoj žive i da ih treba svakodnevno uključivati u život jer imaju što dati i reći. Njihov posao traje dok su oni živi. Prije svega, poruka je zajedništva, poruka je čuvanja i uspomene na poginule i nestale hrvatske branitelje i poruka je nas, mlađih generacija, da zajedno sa hrvatskim braniteljima koji su stvarali hrvatsku državu, gradimo Vukovarsko-srijemsku županiju prema razvitku, da gledamo prema naprijed i da osiguramo bolju budućnost i nama i svima koji dolaze iza nas. Pa svrha da se uvijek podsjetimo hrvatskih branitelja, to ne smijemo nikad zaboraviti jer nema ni budućnosti ako zaboravimo doprinos koji su dali hrvatski branitelji u stvaranju naše lijepe naše domovine. Mnogi se još uvijek vode kao nestali. Oko 400 nestalih osoba s područja Vukovarsko-srijemske županije još uvijek se traži. Nama je svaki dan potreban da se priča o nestalim osobama. Jer mi smo sretni kad se pronađe barem jedna osoba. Mnoge su teme o kojima treba progovarati i koje su važne za braniteljsku populaciju. Tim više, kako je istaknuto, ovaj dan koji je ustanovljen kao Dan hrvatskih branitelja bio je prijeko potreban i svima znači mnogo. Znači nam puno, znači da i sama županija i ovo naše područje priznaje braniteljsku populaciju i drži do nje. Prijavom na poziv Ministarstva gospodarstva, poduzetništva i obrta nazvan Razvoj infrastrukture poduzetničkih zona Vukovar je osigurao ulaganje u poduzetničku zonu od 2,5 milijuna kuna. Nastavak je to najavljenih ulaganja kojima gospodarstvo na području Vukovara bilježi rast, istaknuto je tijekom medijske konferencije. Grad Vukovar u društvu je 46 gradova u Hrvatskoj kojima su dodijeljena bespovratna sredstva u okviru poziva Ministarstva gospodarstva, poduzetništva i obrta pod nazivom Razvoj infrastrukture poduzetničkih zona. Na taj način Vukovarska gradska uprava nastavlja s ulaganjima u gospodarske aktivnosti. U poduzetničku zonu ulažu 2,5 milijuna kuna. Od čega je nešto više od 1.800.000 bespovratnih sredstava koji zapravo predstavljaju iznos od 75% vrijednosti ukupnog projekta koje smo povukli u grad Vukovar u cilju unapređenja gospodarske infrastrukture i poticanja konkurentnosti vukovarskog gospodarstva. Trenutno u zoni ima 350 zaposlenih koji posluju u 50 tvrtki, uključujući i tvrtke koje se nalaze unutar poslovno-inovacijskog centra BITS Vukovar. Predstavlja zapravo još jedan od tih malih koraka naoko nebitnih, ali ipak koji u sinergiji sa svim ostalim potezima dovode do rezultata. Pripremanje dokumentacije za ovaj projekt bilo je zahtjevno, ističe to direktorica Vukovarske razvojne agencije Vedrana Žilić, te izražava zadovoljstvo i ovom suradnjom s gradom. Upute za prijavitelje i obrasci koji su bili potrebni za prijavu su stvarno bili zahtjevni i trajao je taj proces dosta, ali evo, jako mi je drago što se na kraju završilo ovako kako je. Oko čišćenja proračuna i projekta prošlo je, mislim da je krajem 2017. godine ovaj poziv bio otvoren, tako da evo stvarno trajao je proces, ali evo na kraju se isplatilo. U okviru projekta bit će izgrađena spojna cesta od ulice Gospodarska zona do ulice Priljevo, a na taj način plan je zaokružiti prometnu infrastrukturu unutar zone i omogućiti lakši protok prometa, prvenstveno za teretna vozila. Utjecat će planirani radovi i na kompletnu sigurnost prometa na tom području. Ono što će se napraviti u sklopu ovog projekta je 1200 metara kvadratnih ceste, 18 parkirnih mjesta, od toga jedno za osobe sa invaliditetom, 250 metara kvadratnih pješačke staze i 276 metara kvadratnih biciklističke staze. U sve prometnice bit će postavljena i LED rasvjeta. Projekt će se provoditi od rujna ove godine do lipnja 2020. Spomenimo da za ovu svrhu uz osigurana bespovratna sredstva grad ulaže 602 tisuće kuna.
Gradonačelnik Vukovara Ivan Penava sa suradnicima obišao je novo izgrađenu spojnu cestu između ulice 12 Redarstvenika i Kralja Petra Krešimira IV. Projektom je izgrađena cesta, pješačka i biciklistička staza. Ukupna vrijednost ugovorenih radova iznosi preko 940 tisuća kuna. Projekt je sufinanciran u iznosu od 400 tisuća kuna od strane Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Kada je riječ o komunalnoj infrastrukturi, najveći udio ulaganja je u cestovnoj infrastrukturi, istaknuto ovom prigodom, te najavljeno da će, zahvaljujući dodatnih 20 milijuna kuna koje je vlada osigurala Fondu za obnovu i razvoj grada Vukovara, Vukovar sukladno tome osigurati dodatna sredstva za daljnja ulaganja u cestovnu infrastrukturu. Na ovaj način prometno se povezuju dijelovi Borova naselja. Otprilike dvije godine kako smo u samom Borovu naselju radili na prvom dijelu, odnosno prvoj fazi tog projekta, evo danas smo ovdje zapravo potpunili tu priču, odnosno napravili raskrižje zapravo koje se sastoji, gdje na kojem se spajaju četiri prometnice, odnosno prometnice iz četiri smjera, i izrazito zapravo kvalitetan projekt kojim smo na dodatan način, odnosno preko još jedne ceste, povezali zapravo ovaj urbani dio Borova naselja, gdje su više stambeni objekti, sa dijelom Borova naselja, odnosno Vukovara, koji je u neposrednom okruženju osnovne škole Blago Zadro, koji se sastoji uglavnom od privatnih kuća. Očekujemo nekih 12 milijuna kuna ove godine da će se utrošiti. Nabrojat ću samo neke ulice: Antuna Matija Reljkovića, Iveti Ardovića, spust, znači županijske ulice, to jest odvojak koji će voditi prema Šetnici na Dunavu, Čvorkovac i niz drugih, i na taj način evo nastojati dovesti cjelokupno, znači cestovnu infrastrukturu, na jednu što kvalitetniju razinu, kako bi evo prvenstveno osigurali kvalitetnije prometovanje naših sugrađana. Poslovodstvo Plinare Istočne Slavonije može biti zadovoljno s poslovanjem. To im za pravo, istaknuto je na posljednjoj sjednici Županijske skupštine, daju brojke, odnosno poslovni rezultati ostvareni u prošloj godini. Uspješno su realizirani sve planirane investicije u koje je uloženo nešto više od 3 milijuna kuna. Vraćaju im se i korisnici koji su ranije prešli na druge energente. U 2018. su na svoju mrežu priključili 300 korisnika, gotovo 90% kućanstava. Što se pak tiče naplate, u Plinari Istočne Slavonije ističu kako je u protekloj godini odrađeno 220 nagodbi. Pokazalo se da su one daleko efikasnije kada je riječ o naplati. Jasna Matija Sablja. I dok mnogi gospodarski subjekti, bez obzira je li riječ o onim manjim, srednjim ili većim, ovisno o djelatnosti kojom se bave, muku muče s financijama, ako je suditi prema prošlogodišnjim rezultatima, u Plinari Istočne Slavonije ne bi trebali brinuti. Čelni ljudi ove ustanove ističu da su u 2018. godini realizirali sve investicije i ostvarili dobar financijski rezultat. Mi se nalazimo u drugom regulacijskom razdoblju koje traje od 2017. do 2021. i to je jedno dugoročno, stabilno i održivo poslovanje plina. Za 2018. godinu izvršili smo, znači, kvalitetnu, sigurnu i kontinuiranu distribuciju plina. No da bi sve funkcioniralo besprijekorno i da bi potrošači bili zadovoljni i ulagalo se u Plinari Istočne Slavonije, nešto više od 3 milijuna kuna potrošeno je u 2018. godini za investicije. Uložili smo u kupnju plinske mreže općine Babina Greda 1.250.000 kuna. Uložili smo u adaptaciju poslovne zgrade društva. U adaptaciju zgrade uloženo je 1.700.000 kuna. Promijenjen je krov jer je prokišnjavao. Prostor kuhinje prenamijenjen je u radionice. Izgrađeno ih je 5. S ulaganjem je nastavljeno i ove godine i prema planu za investicije trebao bi se potrošiti gotovo isti iznos kao i prošle godine. Tako da smo potkrovlje adaptirali gdje su bile ove sobe za djelatnike terence od INE. Mi smo sad pretvorili u uredski prostor. Evo, kupili smo plinsku mrežu općine Štitar. Što se tiče priključenja na plinsku mrežu, u 2018. godini priključeno je 300 korisnika. Više nego 2017. godine, i taj trend se povećava jer je cijena plina konkurentna u odnosu na druge energente. Jest da je bilo 280 priključaka za kućanstva, svega 19 za poduzetništvo, ali veseli i to da su oni koji su prije otišli
na druge energente opet se vratili na plin. A razlog tome je, vjerujemo, računica koja je u svakom kućanstvu vodilja potrošnje. A ako govorimo o potrošnji plina u 2018. godini, Plinara Istočne Slavonije distribuirala je 419 milijuna kilovat sati plina. Prosječna potrošnja plina za kućanstva za 2018. godinu je bila oko 10.026 kilovat sati. Ljudi ulažu i u izolaciju prostora, u svoj stambeni prostor, ali se sad i nabavljaju nova trošila kondenzacijska koja troše otprilike 25% manje plina u odnosu na ona klasična. I s naplatom plina, pojašnjava direktorica Ratkić, mogu biti zadovoljni. Inače, s građanima pokušavam uvijek ne ovrhama, nego nagodbama rješavati, tako da cilj nam je da svi budu zadovoljni. I oni koji ne mogu platiti na vrijeme, ali opet plaćaju prije nego što se sudski procesi završe. S tom politikom nagodbe, tako je u 2018. godini, kako s građanima, tako i s poduzetništvom, uspješno realizirano njih 220. Grijanje na plin ili bilo kakvo drugo nam sada neko vrijeme neće trebati. Temperature nisu više niske, no vrijeme je i dalje nestabilno. Za sutra prognostičari najavljuju na Jadranu djelomice sunčano, u unutrašnjosti uz promjenjivu na oblaku. Malo kiše ili pokoj, lokalni pljusak moguće uglavnom na istoku i jugu Hrvatske. Najniža jutarnja temperatura uglavnom od 7 do 12, najviša dnevno od 18 do 22 Celzijeva stupnja. I s najavom vremena stigli smo do kraja večerašnjeg dnevnika. Hvala što ste večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.